Moramo raditi da bi se približili jednom europskom nivou. Ja neću se vraćati šta se nama dogodilo sve skupa, ali prije svega u jednu ruku me veseli da smo Dinamo prisilili da ide stvarno do kraja. Da ide do kraja, da idu te utakmice ono 100%, da ono najviše daju što mogu. Stvarno Dinamo sada igra dobar nogomet. Dobar nogomet. A mi ćemo parirati po svome opet. Opet će to biti kantarida, opet će biti utakmica gdje može odlučiti jedan udarac, jedan gol. Znači ideja će biti da igramo napadački i da ostvarimo pobjedu. Jer Dinamo po svojoj nekakvoj i tradiciji i načinu kako igra u hrvatskom prvenstvu malo slabije igra nešto braniti nego što igra ofenzivnije. Mislim da bi bilo suludo doći u Rijeku i braniti se. Uvijek tamo gdje je sport.